U dolini Misisipija nitko nije primao tako visoku plaću kao kormilari, koji su vozili brodove po opasnoj i čudljivoj rijeci. Stoga ne čudi da je mladić po imenu Samuel Langhorne Clemens dao $100 iskusnom Horaceu Bixbyu da ga osposobi za taj posao na svojoj parnjači. Mladić je bio prilično bistar, pa je 9. travnja 1859. položio zahtjevni kormilarski ispit, što je bio uvod u jednu od najuspješnijih karijera u američkoj književnosti. Naime, nepoznati mladić nije se dugo zvao Langhorne Clemens. Čim se prihvatio pera, promijenio je ime u Mark Twain. Bio je to zapravo uzvik koji je čuo bezbroj puta, jer se njime određivala dubina riječne matice. Označavao je položaj 2 ili 12 stopa, što je potrebno za prolazak najvećih brodova. Uvijek sklon šali, Mark Twain je tvrdio kako je novo ime zapravo ukrao nekom kapetanu Sellersu koji je ponekad pisao za novine. Prisvojio sam njegov potpis, ne tražeći dopuštenje od vlasnikovih posmrtnih ostataka, govorio je u šali. Istraživači biografije velikana svjetske književnosti Marka Twaina nisu bili lijeni, pa su prelistali komplete New Orleanskih listova. Tek potkraj 20. stoljeća otkrili su da je kapetan Sellers doista pisao, ali isključivo pod svojim prezimenom. Poznati pseudonim slavni pisac nije ukrao pokojniku, nego ga se sam dosjetio na dugim plovidbama. Ostalo je poznato. Kormilar s Mississipija Mark Twain postao je otac moderne američke književnosti. Najzanimljivije slijedi na kraju. U rodnoj kući Marka Twaina velikog književnika glumi George Franklin Scott, podrijetlom iz Krašića. I to tako uvjerljivo da mnogi naivci misle kako je slavni pisac još uvijek živ.